Koje teme bi trebale dominirati izbornom kampanjom? Pa u prvom redu trebala bi dominirati tema stvarnog života i pozicije čovjeka u ovoj zemlji. Mislim da je prepolitiziran politički prostor u Bosni i Hercegovini, da dominiraju globalne i opće teme, a premalo teme koje se tiču života običnog čovjeka. To je pitanje plaća, mirovina, statusa socijalnog, stanje u obrazovanju, perspektive mladih ljudi, stanje institucija, kulturnih, znanstvenih, športskih, stanje u integracijskom smislu, gdje smo i uopće kao zemlja. Jesmo li mi svjesni da nismo iskoristili taj politički povijesni moment kad je Europa došla na granice Bosne i Hercegovine prije godinu dana, pa nas istočni susjedi sada debelo pretiču, što mi u osnovi pozdravljamo njihov iskorak, ali vrijeme je i da Bosna i Hercegovina krene tim europskim putem Europe i NATO-a, stabilnosti i sigurnosti. Dakle, vrijeme je za teme koje će biti odgovor na stvarni život ljudi i na budućnost ove zemlje, a ne na pravljenje politike na razlikama, održavanje moći na monopolima i na jednoj stranačkom nepotizmu i partitokraciji. To mi želimo mijenjati i mojom kandidaturom koja je prihvaćena plebiscitarno na konvenciji, a i stranačkim programom i novom ekipom mladih ljudi koja je u srcu stranke, u središnjici, koja u stvari vodi sada izbore naše stranke HDZ-a 1990 i da jednostavno otvorimo prostor dijaloga, uvažavanja u Bosni i Hercegovini. Smatram da je to jedna od temeljnih poruka. Stoljeće ratova, evo smo nedavno obilježili, kraj stoljeća ratova koji je počeo u Sarajevu, u ovoj zemlji. Vrijeme je da ti ratovi prestanu, da sukobi prestanu, da se počne uvažavati nacionalno, kulturno, vjersko, ali u europskom smislu, da se poštuje individualno, građansko, da se tu pravi jedan balans, da se institucije određuju oko pitanja, ne pojedinci izvan institucija. I vrijeme je za jednu novu političku kulturu. Ja sam uvjeren dakle da evo i kandidatura koju ja predstavljam i stranka sa svojim programom i kandidati na svim listama i ukupan program predstavljaju jedan zaista novi iskorak i ja sam uvjeren da će to birači znati cijeniti i poštovati.